Dobar dan svima, najprije izvolite na malo kašnjenju. Dobrodošli na konferenciju za medije koju su s nama danas predsjednik Nadzornog odbora, gospodin Aljoša Pavelin, članica uprave gospođa Marinka Akrap i član uprave gospodin Matana. Govorit ćemo o upravljačkim promjenama koje se dogodile prije 5 minuta. Objavili službeno da gospodin Aljoša Jakobušić više nije predsjednik uprave Hajduka Lukše Jakobušića. U to ime riječ najprije dati gospodinu Aljoši Pavelinu koji će govoriti o razlozima smjene. Gospodine Pavelin, izvolite. Dobar dan, želim se ima. Nadzorni odbor je sinoć na utakmici u Rijeci odlučio izvanrednu sjednicu Nadzornog odbora. Mi smo donijeli jednoglasnu odluku o opozivu gospodina Aljoše Jakobušića s mjesta predsjednika uprave Hrvatskog odbora kluba Hajduk. I odluka je stupila na snagu danas. Razlozi odluke nisu pritisak javnosti ili medija, kako se špekulira, nego ja bih rekao da je jednostavno evolucijski korak naprijed temeljen na argumentima, na činjenicama. Mi smo procijenili, odnosno sinoć je praktično s ovom pustim porazom u Rijeci, prvenstvo odlučeno, I matematički i skupa smo ispali. Znači, nismo vidjeli više nikakvog smisla da se čeka kraj sezone i da se gubi vrijeme. Procijenili smo da je u biti pravi trenutak za iniciranje novog četverogodišnjeg ciklusa i da jednostavno trebamo dati dovoljno vremena i novom predsjedniku uprave da se upozna s kolektivom, da kolektiv upozna novog čovjeka i da se zajedno pripremili za ono važno što nam slijedi, a to je i prijelazni rok i nova natjecateljska sezona. Nadzorni odbor isto tako odlučio da će u narednom periodu gospođa Marinka Akrap obnašati dužnost vršitelja dužnosti predsjednika uprave. Isto tako gospodin Ivan Matana ostaje s nama, znači on ima naše puno povjerenje. Hvala gospodine Pavelin. Pa evo, ove 2,5 godine, kako sam ja ovdje, mi smo kao uprava radili jednostavno kao izrazito odličan tim. Radili smo zajedno, a opet s druge strane svako od nas odnašao je svoje dužnosti, radio ono što je u njegovoj zapravo nadležnosti. I evo u ovom trenutku, kad se dogodio odluka nadzornog odbora, nama je i ta trošena uprava dala nam mogućnost da nastavimo raditi, da ovaj poslovni segment kluba apsolutno bude besprijekoran. Mi imamo, kao što znate i sami, rezultate jako dobre u proteklom razdoblju i na nama je da zaista preuzmemo sad odgovornost i da nastavimo raditi onako kako treba. Ja bih se isto tako ovom prilikom zaista zahvalila bivšem predsjedniku Lukši Jakobušiću, prije svega što nam je pružio priliku meni, a i Ivanu da sudjelujemo u ovom velikom povijesnom trenutku izgradnje ovakvog Hajduka, samim tim što smo došli ovdje, što smo imali priliku raditi i nadamo se sigurno da ćemo s ovim predsjednikom isto tako imati priliku nastaviti. Hvala gospođo Jakobušić, gospodin Matana, možete se vidjeti nekoj parečeni za obraz. Pa evo, pozdrav na svih, nema se što puno reći, business as usual za nas, posao se nastavlja kao i do sad, klub je stabilan, svi procesi se odvijaju, od jutros nadalje, kao što je bilo, financijski smo apsolutno stabilni, nemamo nikakvih izazova preveliku pred sobom. I što se tiče mog segmenta posla, to je to, čestitam Marinki naravno i zahvaljujem se Ruši na protekle prigode. Hvala. Hvala, gospodine Matane, ono što krenuti čitanje na kraju od ponika danas. Dobar dan, pozdravljam sve za predsjednika nadzornog odbora. Pitanje, rekli ste i jutros kad je procurila informacija u javnosti da je Lukša predsjednik smijenjen, opet je taj glas javnosti govorio, dobro je ako imaju odmah novo rješenje. Imate li tog čovjeka u rukavu, što ono se kaže, koliko ćemo čekati na odluku? I Marinka, za vas pitanje u ovom razdoblju, koliko govorite na čelu kluba, hoćete li donositi neke odluke vezane uz prvu momčad? Mogu ja? Dobro.
da ću ovako, mislim, nepristojno je što da mi nismo... Može, ja ću za prvi. Jedan od ključnih zadataka nadzornog odbora, znači uz nadziranje vođenja poslova društva i upravo ovaj, to je biti spreman na eventualnost. U tom smislu nadzorni odbor u svakom trenutku mora biti spreman reagirati na bilo što što se u klubu dogodi. Odgovor je da, mi imamo spremnog čovjeka već neko vrijeme i on bi trebao stupiti na dužnost negdje rekao možda za mjesec, možda malo od mjesec dana dok on razriješi neke svoje stvari, tako da ime vam mislim nažalost sreću šuje, ali odgovor je da, imamo spremnog čovjeka koji će to mjesec. Pa evo što se tiče ovih sportskih odluka, klub mora funkcionirati i do dolaska naravno novog predsjednika, tako da zajedno sa Ivanom, zajedno sa sportskim direktorom donosit ćemo sve one odluke koje budu neophodne za normalno funkcioniranje kluba. Ja vam evo mogu reći da je i danas donesena prva takva odluka. Mi smo se sa dosadašnjim trenerom Mislavom Karomanom danas dogovorili sporazumni raskid, tako da će do kraja sezone Jure Ivanković, njegov pomoćni trener koji inače ima i u FNB-u licencu, voditi našu prezumoću. Tako kao što smo danas donijeli tu odluku, donosit ćemo i sve ostale koje budu na oko. Gospodin Tomi Birić, izvršite. Za predsjednika, jesi možda zakasnili s ovom odlukom? Bilo je elemenata koliko mi znamo da se smijeni gospodin Jakobušić i prije, evo kasnije. Nadzorni odbor mora djelovati na temelju činjenica i argumenata, ne na temelju emocija i onoga kako netko misli da bi smo trebali djelovati. Ja mislim da smo djelovali prekasno jer mi djelovali kažem sukladno sa zakonom i sa svojim ovlastima u statutu društva. Toga se držimo kao dioničko društvo, to je jako bitno naglasiti. Postoji vrlo jasna podjela odgovornosti. Mi prije matematičke potvrde da sezona u biti je neuspješno završena, praktično ne smijemo reagirati, možemo destabilizirati klub, a to nikako nije sigurno naše interesu. Tako da jednostavno smo morali pričekati taj trenutak i opet kažem, vidim da se po medijima piše da smo tražili bolje čovjeka, je li to kasno ili nije kasno. Ja bih rekao ovako, reagirali smo točno u ovom trenutku kad smo mogli reagirati. I to je to. Znači, treća tema je možda ovi novi plešeni Hajduka. Recite mi. Jeste ovi novi plešeni Hajduka? Ne, u tom slučaju to je bilo cirkus, kako god hoćete to nazvati. Znači, niti ja, niti bilo ko od članova nadzornog odbora, nije u jednom trenutku, bio zamišljen kao takav. Mi smo stvarno ozbiljni ljudi i razmišljamo o tome kakav će trajati poslije nas ostati u Hajduku, tako da mi smo, ja bih rekao, svoj posao u smislu novog čovjeka napravili vrlo korektno, a kad budete sa odnali, ne budi će ništa. Još jedno pitanje, samo jedno, pardon, koliko ste vi upoznati bili sa ovim igračkim kadrom? Ovo je uvedeno 12 igrača, ti 12 nijednom nije prejačavanje. To je 11 perišao. Koliko ste imali se tesek, sad već bivši upoznali su doći igrači koji ne zaslužuju mnogi od njih nosi kad u kod nas? Ja o tome mogu pričati samo kao navijač, a iz ove pozicije to neću to biti. Znači ja ne mogu navijač funkcionirati igrač. Ono u čemu nadzorni odbor jest sudjelovao. Jes, nadzorno djelo u dovođenju tih igrača, ali uključuju u financijsku sredinu. Znači, mi smo ti koji smo davali suglasnosti na određene odluke koje su donosili sportski direktor i predsjednik uprave, jer smo mi u financijskom smislu morali reći ok, mi to možemo ili mi to ne možemo. A u smislu ko je dobar igrač ili nije, to je vrlo nezahvalno. Mi nismo stručnjaci mnogo nešto da bismo mogli takve odluke donositi. U tom smislu moramo vjerovati ljudima koji imaju tu odgovornost, a to je sjedinstvali predsjednik uprave, želim to nešto cijeliti. Hvala, gospodin Gavrević. Pitanje za gospodina Pavelina. Obzirom da ste rekli da već neko vrijeme razmišljate o tom novom čovjeku, znači bili ste spremni, odnosno razmišljali ste o ovom scenariju i ranije, što vas je ponukalo na to, i u ovom razlazu sa gospodinom Jakobušićem, kakvi su financijski reperkusije prema klubu, dakle koliko će i kako klub se odnositi prema njemu u odnosu na raniji raskid ugovora? Znači, prvo pitanje je bilo
vezano, možete li kazati za tih mjesec dana što ste razmišljali, kad ste prelomili tu odluku? Da, ne radi se o mjesec dana, znači ovo što sam vam prije rekao, znači nadzorni odbor, ključna uloga nadzornog odbora je na neki način nadzirati poslovanje društva, ali isto tako i društva stabilnost. U tom smislu mi jednostavno, koliko god to nama se sviđalo ili ne, mi moramo biti spremni na eventualnosti. Znači da mi u svakom trenutku moramo biti ili u razgovorima ili u kontaktu sa kandidatima koji bi eventualno došli u obzir za bilo koju uloga u upravi društva ukoliko se nešto dogodilo. Znači u tom smislu mi nismo pripremali da li ćemo mi zamijeniti gospodina Jakobušića ili ne, nego jednostavno profesionalno smo odrađivali svoju ulogu i svoju odgovornost, a to je da budemo spremni ako do tog scenarija dođe. A na početku sam vam rekao razloge zašto smo procijenili da je sad do tog trenutka došlo, iz jednostavnog razloga kažem, zato što smatramo da je sada pravo vrijeme, da imamo dovoljno vremena inicirati taj novi četverogodišnji ciklus i pripremiti i kolektiv i novog predsjednika uprave, da se naviknu jedni na drugi i da počnu funkcionirati. To je prvi u tom pogledu. Gospodina Jakobušića, iz financijskih reperkusija, ja bi prvo htio reći da smatram da je gospodin Jakobušić vrlo pošteno odradio svoju dionicu posla. Ono što znam osobno jer sam puno surađivao s njim je da je on unio cijelog sebe, znači svoju emociju, svoje vrijeme, svoje energiju, svoje znanje i to je dao Hajduku, to je neosporno i mislim da je napravio puno dobrih stvari.